Do jučer je bio jedan od brojnih u državnom aparatu koji mjesecima govore o mjerama i reformama u svom području. No onda mu je prekipjelo i Marin Strmota, državni tajnik za demografiju, dao je ostavku. Nakon što su se emocije malo slegle, kaže da je miran i staložen, a gotovo svi koji ga poznaju tvrde da su iznenađeni, ali i ponosni na njegovu odluku. Danas je s njim bila i naša Ivana Franić. Marin Strmota s kolegama na starom poslu, ekonomskom fakultetu, gdje ga je ekskluzivno snimila i naša kamera. O razlozima ostavke, koja je sve iznenadila, još ne želi razgovarati. Ali ja sam rekao kad dođe vrijeme za to, svi će... Tako, ja sam rekao da ćeš biti dobro. Jesam, vi? Dobro. Čini se da za njega odluka o ostavci nije bila ishitrena. Kad bude sve vrijeme, ja ću reći, ali može tako? Može. Ostavku pred kamerama kolege s fakulteta doživjele su kao iskrenu i emotivnu. Mislim da je gubitak za ministarstvo, za razvoj tog cijelog ministarstva. Problem demografski se treba dalje rješavati, a za nas će biti dobitak. Vraća nam se na katedru i imat ćemo fantastičnog profesora kod nas opet. Na ekonomskom fakultetu je studirao i doktorirao. Bio je demonstrator pa znanstveni novak. Sada jedan od omiljenih profesora. Jedan vrlo agilan dečko, on je vrlo aktivan, on je promišlja cijelo vrijeme, on nije neki sad znanstvenik koji je samo gleda u knjige i ne vidi život oko sebe, i normalno da je i socijalno biće i da je zainteresiran za Hrvatsku, jako voli Hrvatsku i zainteresiran je znači za dobrobit razvoja Hrvatske. U akademske vode krenuo iz Biograda, gdje je završio opću gimnaziju. Uzoran, primjeran, savjestan, odgovoran, nadaren i što drugo njemu reći. Sve najbolje. I bivši ravnatelj škole ima samo riječi hvale. Ostavka ga je rastužila, no tvrdi uvijek je držao do svojih principa. Marin je bio odličan učenik, uzoran, principijelan, pravi prijatelj. Prema mojim saznanjima i saznanjima nekih prijatelja s kojima sam kontaktirao, njegovih prijatelja, očito je zbog toga što je bio principijelan i što je htio uspostaviti reda, čini mi se da je njegova ostavka u redu. Nakon ostavke iz Biograda podrška. Pokazao je da još uvijek ima ispravnih i odgovornih ljudi koji su radili na tim pozicijama, tako da on je za nas pravi junak. Zašto ne, ako je to njegova odluka? Uvijek je bio dobar dečko, dobar učenik, dobar čovjek. Moj susjed, znamo mu obitelj. Sam je naglasio da ima 2 djece, nezaposlenu suprugu i roditelje i da vozi Golf star 10 godina. Stoji to i u imovinskoj kartici, kao i stavka da nekretnine ne posjeduje, ali zato ima 2 kredita. Marinova majka u telefonskom razgovoru poručuje da čvrsto stoji uz svog sina. Hvala vam lijepo. Ministrica Murganić danas bez izjava. Iz njoj bliskih izvora saznajemo da se ni po čemu nije moglo zaključiti da je ostavka planirana, a Strmota nezadovoljstvo nije iskazivao. Vidimo se, ja moram ispred, može. Može. Svako dobro.